još minuta. Miting Mladost 2020. u organizaciji Hrvatskog akademskog plivačkog kluba Mladost iz Zagreba. U ovim posebnim okolnostima svima želimo srdečnu dobrodošlicu na plivački vaterpolo centar Mladost na Savi, na kojem se okupilo 415 natjecatelja iz ukupno 44 plivačka kluba i 7 zemalja. Svečani defile sudaca prije početka programa predvodi zbor plivačkih sudaca Hrvatskog plivačkog saveza na čelu sa vrhovnom sutkinjom gospodičnom Sarak Mateša. Srdačan pozdrav poštovani gledatelji i dobar vam dan. Slikom smo na bazenu Mladost gdje je jutrošnjim kvalifikacijama počelo 48. izdanje plivačkog mitinga Mladost. Iako smo u jednom, ajmo reći, nezahvalnom razdoblju, ovaj miting održat će se u jednim posebnim okolnostima. Znate da je se Hrvatska, ali i cijeli svijet još uvijek bori veliku borbu protiv te pandemije koronavirusom. Međutim, eto, organizatori su nam se potrudili, omogućili i osigurali novo izdanje ovog odličnog mitinga koji nam i ove godine donosi zaista jedno zanimljivo plivačko natjecanje u kojem ćemo vidjeti u kakvoj su formi prije svega naši plivači, plivačice. Vidjet ćemo i natjecatelji iz Srbije, Slovenije, Italije, Bosne i Hercegovine, Velike Britanije. Sve to trebalo bi biti dobra potrebnica da budete s nama. Prije nego što se okrenemo, ono što nas čeka, himna Republike Hrvatske. Evo čuli smo i himnu Republike Hrvatske, 17 finala, 9 u muškoj konkurenciji i 8 u ženskoj konkurenciji. Vidjet ćemo u našem prenosu koji će trajati nešto više od sat vremena, a kroz ovaj prenos uz mene vodit će vas i naš proslavljeni hrvatski plivač, gospodin Goran Kožulj. Gospodine Kožulj, evo, dobar vam dan. Dobar dan svima, evo, veselimo se da smo nekako započeli jednu sportsku sezonu, naravno u novim okolnostima. Organizator se pobrinuo da se maksimalno poštuju sve mjere, da plivači gotovo do samog ulaska u vodu nose maske, maksimalno higijenski uvjeti, minimalni broj plivača da se može ovako jedno natjecanje održati. Nastavit ćemo, samo da prvo poslušamo i govor predsjednika Hrvatskog akademskog plivačkog kluba Mladosti, gospodina Gorana Leke. Mladost 2020. otvorenim. Hvala lijepo. Evo, i službeno je otvoreno ovogodišnje izdanje Mladost 2020. Ajmo se sada vratiti, dakle, znamo da iz dana u dan svjedočimo, ajmo reći, i otkazivanjima i promjenama i raznih natjecanja diljem svijeta, pa tako i u Hrvatskoj. Međutim, eto, organizatori su se pobrinuli da ove godine imamo još jedno 48. izdanje ovog sjajnog plivačkog mitinga. Trebamo prihvatiti, tako kako se kaže, jedno novo normalno i u danim okolnostima napraviti maksimum iz situacije, pritom ne ugroziti nikoga. Vidimo da se većina ovdje prisutnih drži propisanih mjera, osim ovog samog plivača koji ulaze sad na bazen, svi ostalo maksimalno su zaštićeni, higijenski bazeni uvjeti su sjajni. U tom kontekstu mislim da su osigurani uvjeti, da se održi ovo natjecanje koje će biti prvo tako jedno u posljednjih gotovo godinu dana
Veseli nas da smo tu i nadamo se da će ovo biti jedan lijepi početak, a da će svi ostali biti disciplinirani i pridržavati se svih tih mjera. Smatramo da je to svakako prioritet i u tim okolnostima samo možemo organizirati ovako jedno natjecanje, u suprotno onda nećemo ni trenirati. Pred nama je prvo finale, 17 finala, rekao sam danas u ovom prenosu, 9 kod plivača, 8 kod plivačica, 100 metara slobodno. Vidjeli ste i ovu postavu za ovo prvo finale. Robert Vukičević, Jaka Pušnik, Aleksa Bobar, Mislav Serer, Đurđe Matić, Uroš Nikolić, Nikola Miljenić i Mario Šurković. To je osmorka koja će se boriti ovdje za pobjedu i za, naravno, što bolji rezultat. Dvojica su išli ispod u tim kvalifikacijama, ispod 50 sekundi. Mislav Sever koji će plivati u stazi broj 4 i ovaj srpski plivač koji će plivati u stazi do njega, u stazi broj 5, Đurđe Matić, 49.83 je plivao Sever, 49.84, dakle samo stotinku sporije Đurđe Matić. Ne treba izostaviti u stazi broj 7, imamo Nikolu Miljenića, po meni on je glavni favorit, hrvatski reprezentativac, inače student na sveučilištu University of Southern California, Los Angeles. Ovdje zbog okolnosti jer sveučilište onako funkcionira na daljinu, mislim da bi on tu trebao biti favorit. Jutro se, ja mislim, pomalo i štedio, a vidimo da je već na prvih 25 metara ispred drugih. Nadam se da je u dovoljno dobroj formi da održi ovaj tempo koji sad obećava na razini od 48 sekundi da se pliva ovih 100 metara. 22.99, kako smo i rekli, prvi Nikola je okrenuo u stazi broj 7. Odmah za njim je staza broj 6, tako da ima dobru konkurenciju. Prolaz je dovoljan za ukupni rezultat od 48 sekundi. Evo ga, sad vidimo u stazi broj 6. Uroš Nikolić je preuzeo vodstvo, borba i u stazi broj 4 Mislav Sever. Dosta brza utrka, definitivno 48.55 na kraju. Nikolić prvi, Bobar drugi, a kao treći je završio, ako se ne varam, da, Nikola Miljenić, ipak koji je prvi okrenuo na 50 metara, evo na kraju završio kao treći. Dakle, pobjeda za Uroša Nikolića, srpskog plivača. Drugi je završio njegov sunarodnjak Aleksa Bobar, a treći naš Nikola Miljenić, Mislav Sever četvrti, Đurđe Matić peti, Vukičević šesti, Mario Šurković sedmi, kao posljednji Slovenac Jaka Pušnik. Dva plivača išla su ispod te granice od 49 sekundi, Uroš Nikolić 48.55, Aleksa Bobar 48.86, 49.04 je plivao Nikola Miljenić, on je u jutarnjim kvalifikacijama plivao 50.31, spustio se je nešto, kao što je Goran rekao, ali međutim ipak nije to bilo dovoljno da se uzme ovdje pobjeda. Znači, prošle godine Mislav Sever odnio pobjedu u ovoj disciplini sa 49.07. Kičević je bio drugi, a Talijan Alessio Asili kao treći. Idemo dalje, pred nama je startna lista za drugo finale današnje na 200 metara slobodno kod plivačica. Stazi broj 1 Lucijana Lukšić, staza broj 2 za Klaru Bošnjak, staza broj 3 Daša Tušek, pa onda još jedna Slovenka plivajući u stazi broj 4 koja je imala i najbolje vrijeme kvalifikacije, Anja Šegl, pa još jedna Slovenka u stazi broj 5 Neža Klenčar, Klara Kosanović staza 6, Deja Višić staza broj 7 i u stazi broj 8 iz Zagrebačke mladosti Paula Lončarević. Ovdje imamo dvije plivačice Zagrebačke mladosti, Klara Bošnjak i Paula Lončarević, tri slovenske plivačice. Rekao sam, Janja Šegl ima najbolje vrijeme, 2.02.40. Barbara Semanova je pobjedila prošle godine u ovoj disciplini sa 1.57.45. Neža Klančar, koja pliva u stazi broj 5, je bila druga, 1.57.90, bila je to odlična utrka, dakle koji su odlučivali stotinke. Vidjet ćemo kako će izgledati ovogodišnje izdanje finala na 200 metara slobodno. Tu svakako slovenske plivačice će odigrati dominantnu ulogu, oni su u stazama broj 3, 4 i 5. Tu bi prije svega istaknuo stazu broj 4 Anja Šegl, ona je inače i reprezentativka Slovenije, nastupila na olimpijskim igrama za slovensku reprezentaciju u štafeti 4x200 slobodno, znači upravo u ovoj disciplini. 2001. godište,
19 godina, vjerojatno i najbolja natjecateljka u ovoj disciplini trenutno u ovoj regiji. Vidimo ona trenutno okreće kao prva s rezultatom 57.94. To je prolaz za negdje ispod 2 minute, što bi bio sjajan rezultat u ovom dijelu sezone. Da, Šegel, Klančar, njih dvije okrenuli su kao prvo na ovom okretu nakon 100 metara. Ide prema napred staza broj 4, prati tu staza broj 5 i tamo u stazi broj 6 još se uvijek drži Klara Kosanović. 1.28.60, okret na 150 metara, 1.27.33, prošle godine plivala je Barbora Semenova u ovoj disciplini, na ovom umjetniku mladosti. Janja, evo, fino pliva, još uvijek vodi, tehnički nije idealan, zavisla i vidimo tu malo možda nesinkronizirani rad ruku i glave, ali nogama izuzetno dobar ritam, ulazak u cilj, evo kao što smo rekli ispod 2 minute, 1.59.34 prvo mjesto. U ovom trenutku mislim da je to lijepi rezultat, s obzirom da je sezona kakva je bila. Plivači se sad nakon jedne duže pauze vlače u redovite treninge, mislim da može biti zadovoljna s ovim rezultatom. Evo nam i pobjednica Janje Šegel, 1.59.34, njeno je vrijeme brže naravno plivala nego u kvalifikacijama i to 3 sekunde brže, međutim ima ona i puno bolje vrijeme od ovoga što je isplivala u ovoj utrci na 200 metara slobodno. 1.57.12 je njen najbolji rezultat. Naravno, sad smo prilično daleko od nekakvih velikih i važnih natjecanja. Za usred sezone 1.59 je vrlo respektabilan rezultat. Šegel, Klančar, Tušek, dakle ovdje dominacija slovenskih plivačica. Što se tiče hrvatskih predstavnica, Klara Kosanović najbolje rangirana, završila kao četvrta sa 2.03.69. Evo i potvrde tih rezultata na 200 metara slobodno, a iduća utrka nam je na 50 metara prsno, gdje ćemo vidjeti Nikolu Obrovca. Sada ćemo vidjeti u kakvoj formi je Nikola. Tu imamo dva izuzetna plivača. U stazi broj 4 Nikola Obrovac, trenutno naš najbolji plivač, reprezentativac u utrci upravo 50 i 100 metara prsno. A imamo i jednog svjetskog plivača, odnosno plivača svjetskih razmjera, to je Čaba Silađi u stazi broj 5, reprezentativac Srbije, rođeni iz Vojvodine. Bio u finalima europskih prvenstva, uzeo i medalju na europskom prvenstvu na ovoj disciplini 50 metara prsnom. Stoga borba će biti između njih dvoje. Iako je Čaba Silađi značajno stariji, on je 30-godišnjak, ja bih rekao pomalo i veteran i na zalasku karijere. Nikola bi tu trebao odigrati jednu najbolju ulogu i mislim pobijediti ako je u dobroj formi. Nikola ima 22 godine i ulazi stvarno u vrhunac svoje karijere. Čaba Silađi, da, spomenuo je Gordan da je uzeo tu medalju na europskom prvenstvu. 2009. bio je brončani u ovoj disciplini u kratkim bazenima, a vidjet ćemo sada kako će izgledati taj duel na relaciji Nikola Obrovac i Čaba Silađi. Obrovac koji je u kvalifikacijama plivao 27.33, Silađi je plivao 27.65. Silađi je bio reprezentativac i na olimpijskim igrama 2012. u Londonu i 2016. u Riju za Srbiju. Evo ga, tu preuzima i vodstvo. Tako je bilo između njih dvojice. Čaba Silađi prvo mjesto 27.41, Nikola Obrovac sa minimalnim zaostatkom od 900, znači 27.50. Da, dosta neizvjesna utrka kao što smo i očekivali. Na kraju bolji taj ulazak u cilj kod srpskog plivača i na kraju slavi Silađi ovdje sa vremenom 27.41, Obrovac 27.50, sporije je plivao nego u jutarnjim kvalifikacijama, ali ovo je brža utrka nego što smo gledali prošle godine kada je Kristijan Tomić slavio sa 27.72. Ovo je utrka 50 metara prsno, je vrlo eksplozivna utrka. Zahtjevna u kontekstu koordinacije ruku i nogu, tajming, upravo to dva dijela tijela je izuzetno važna jer zbog povlačenja nogu u prsnom stila stvara se veliki otpor i pravi tajming između gornjeg i donjeg dijela tijela je izuzetno krucijalan za ovu disciplinu.
tako da fokus ovih plivača je uvijek na tehnici. Inače su fizički izuzetno snažni, ali razlika između onih najboljih i onih prilično dobrih je upravo u tehnici i u tajmingu rada ruku i nogu. Rekao je Nikola Obrovac, spomenuo je Gordon da ima 22 godine, napokon da je, ajmo reći tako, plivački sazrio, da je postavio se nekakve prioritete jer je imao nekakvih problema tijekom svoje karijere, koja je još uvijek naravno mlada. Imao je i zdravstvenih problema ove godine. Imao je nažalost 2 tromba u ruci i velike bolove. Na svu sreću na vrijeme su to otkrili prije nego što se taj zdravstveni problem mogao zakomplicirati. Prije svega trebamo reći da je Nikola izuzetno ambiciozan, izuzetan veliki radnik i podršku svojih roditelja. Napravili su velike iskorake u kvaliteti treninga u klubu. I trudi se, evo, ima ideju dovesti i međunarodnu svjetsku plivačku elitu u Hrvatsku. Naime, jedan od ključnih natjecanja sada u svijetu je takozvana International Swimming League, profesionalna liga plivača. Dobio je priliku tako jednu organizaciju dovesti u Hrvatsku, ona je nešto koštala, nažalost nismo u ovoj trenutku to mogli realizirati, ali ideja je tu, zainteresiranje i nekako stvarno gura hrvatsko plivanje prema naprijed i na tome mu čestitam. A počela nam je utrka na 100 metara prsno za plivačice. Tu imamo veliku favoritkinju u stazi broj 4 gdje pliva Slovenka Tjaša Vozel koja ima uvjerljivo najbolje vrijeme tih kvalifikacija. Ajmo proći sve staze. Staza broj 1 za Elene Zaradić, pa Martina Štefinin, staza broj 2. Meri Mataja, odlična plivačica, mlada plivačica, samo 16 godina ima staza broj 3, pa onda spomenuta Tjaša Vozel pliva staza broj 4, Blažević 5, Čulina 6, Štark 7 i Tina Čudina pliva u stazi broj 8. Kao što si najavio, staza broj 4 tu glavni favorit, ona je slovenska reprezentativka, nastupila na olimpijskim igrama 2012. u Londonu. Znači izuzetna plivačica i to pokazuje i današnjim utrkom. Ovdje treba svakako istaknuti mladu hrvatsku plivačicu Anu Blažević koja je tu i bori se za drugo mjesto. Ona je 2003. godišnja, znači 17 godina. Lijepe rezultate postiže, trenirala je sa našom trenericom Klarom Šiljek i evo za sada na drugom mjestu sa lijepim rezultatom 1.8.32, čestitamo na tome. Pobjedica Tjaša Vozel, staza broj 4, 1.06.24, Ana Blažević kao druga završila, a Nika Čulina u stazi broj 6 kao treća. A spomenuo je Goran tu mladu Anu Blaževića, rekao sam ja u onom uvodnom dijelu, i Meri Mataja, definitivno to je budućnost hrvatskog plivanja. Gledamo još te završne kadrove ove utrke na 100 metara prsno kod plivačica. Sve se ovdje brzo naravno odvija, nema onog klasičnog svečanog dodjeljivanja medalja kao proteklih godina, jasno zbog tih svih epidemioloških mjera koje su propisane i kojih se organizatori moraju pridržavati. Evo još jednom pogled na te rezultate ove utrke na 100 metara prsno. Vozel prva, Blažević druga, Čulina treća, Mataja četvrta, Štefinec peta, Štark šesta, Čulina sedma i kao posljednja u ovom finalu je završila Elen Zaradić. Jurimo dalje, 400 metara mješovito, evo nakon ovih sprinterskih disciplina vraćamo se na ovu malo dužu prugu. 400 metara mješovito za plivače. Ovdje svakako treba istaknuti stazu broj 4, to je Toni Slavica iz Šibenika, jedan od najmlađih u ovoj utrci, 2004. godišnje, znači 16 godina, favorit je ove utrke. Ono što njemu možemo zaželiti da ispliva svoj najbolji rezultat, što će ga možda dovesti onda u situaciju da obori i mlađi juniorski hrvatski rekord, koji iznosi 4 minute 23 sekunde. Njegov najbolji u ovom trenutku je 4 minute i 24 sekunde i 10 stotinki. Izvrsno pliva, jedan od najtalentiranijih plivača u toj generaciji. Rekorder u mlađim kategorijama i u drugim disciplinama, i u disciplinama prsnim stilom i mješovitom. Stoga ga treba pratiti, jedan od plivača koji najviše obećaje i lijepo ga je za vidjeti ovdje. Kao što vidimo i tehnički izvrsno pliva, to je preduvjet i svakom bi savjetovao da veliki dio svog
fokusa tijekom treninga upravo posvetiti kvalitetnim tehnikama, jer onda sa razvojem i dolaskom snage i puberteta ta onda tehnika doprinosi boljim rezultatima. Da, mješovito je definitivno najzahtjevnija disciplina u plivanju, jednostavno morate biti svestrani, dobri u svim disciplinama. To je kao atletski desetoboj. Inače 400 mješovito po mom mišljenju je najteža plivačka disciplina, iako ima i dužih disciplina kao što je 800 i 1500 slobodno, ali upravo zato što se gađaju sve mišićne skupine, svaki stil preferira ili stavlja naglasak na neku skupinu mišića, tako da nakon što 4 stila odradiš gotovo cijelo tijelo je izuzetno umorno i zadnjih 100 metara gotovo da se pliva u grču. U tom kontekstu ovo je najzahtjevnija disciplina, prvo kvalitetno odraditi, zahtjeva visoku razinu koordinacije i uvježbanosti svih stilova, a zatim i najzahtjevnija po opsegu i količini treninga koji se treba uložiti. Toni Slavica prošle godine ovdje na mladosti bi imao drugo vrijeme, završio kao drugi, uvjerljivo je slavio Čehe Jakub Lahoda sa gotovo 14 sekundi prednosti ispred Tonija Slavice, ali malo gledam vremena koje je plivao prošle godine i ove. Evo okret na 150 metara, 1.35, 1.36.24 prošle godine je plivao, dakle nešto brže, gotovo sekundu brže plivao ove godine Toni Slavica. Pa je sigurno zbog ove trenutne situacije nešto je prorijeđena kvaliteta samih natjecatelja, tako da Toni u ovom trenutku i u ovoj konkurenciji nema dovoljni poticaj od nekakvog suparnika, tako da pliva zapravo sam i treba biti na taj način i dovesti ovu utrku do kraja. Dolazimo tu sad na pola utrke, okret iz leđnog u prsni stil. Ali nema veze što nije najjača konkurencija, nismo ni očekivali, sretni smo da je moguće bilo organizirati, da u ovim neobičnim i ludim vremenima omogućimo mladim plivačima da koliko toliko osjete čari onog nastupa. Niko se ne veseli naravno samo treninzima, svi treniraju za nekakva natjecanja, nekakve uspjehe, pa evo nakon dugo vremena imaju i jedno plivačko natjecanje. Toni Slavica jednostavno ovdje je prejak u ovoj konkurenciji, dakle borba protiv štoperice, vidjet ćemo kako će na kraju isplivati, to je koje će vrijeme isplivati Toni Slavica. Okret na 250 metara, 2.46.95, 2.48.33 je prošle godine plivao Slavica. Dakle, brže ide, definitivno je odlični hrvatski plivač. Sada ćemo vidjeti okret na 300 metara i onaj završnu promjenu načina plivanja. Dakle, idemo sada u slobodan stil. Kao drugi okrenuo je u stazi broj 3 Noa Kuman, a kao treći staza broj 7 za Grgu Mujana. Velika borba bit će za to treće mjesto. Slavica definitivno ovdje odnosi pobjedu, kao drugi bi trebalo završiti baš u stazi broj 3 Kumana. Ponavljam, velika borba tamo, vodit će se za to treće mjesto. Za sada najbolje izgleda u stazi broj 7 Grgo Mujan. Pojačao je sad malo i Slavica, vidjet ćemo koje će biti na kraju njegovo vrijeme. U ovoj disciplini nije bilo kvalifikacija, oni su jednostavno plivači u finale ušli po vremenu. 4.25.59 vrijeme je pobjednika Tonija Slavice. Drugo mjesto bit će za stazu broj 3 za Kumana, 4.35.68, a izdržao je na kraju stazi broj 7 na trećem mjestu Grgo Mujan. Njega uspio sustići susjedi staze broj 8 Ante Caktaš. Evo nam Tonija Slavice, 4.25.59. 3,5 sekunde brže plivao nego prošle godine. Dakle, dobar napredak za Tonija Slavicu.
Bila je to lijepa utrka Tonija Slavice, rekli smo vrlo blizu svom osobnom rekordu od 4.24, malo mu je trebalo i do mlađeg juniorskog rekorda, nadamo se da na nekom od sljedećih natjecanja će imati priliku to još dodatno popraviti. Slavica Kuman-Mujan, to je trojka koja je na postulju u utrci na 400 metara mješovito, a sljedeća utrka nam je na 100 metara leptir za plivačice, gdje ćemo vidjeti još jednu odličnu plivačicu, članicu Zagrebačke mladosti, ali plivačicu koja dolazi iz Bosne i Hercegovine, Aminu Kajtas. Amina je evo tradicionalno već članica plivačkog kluba mladosti, veseli smo je što je imamo ovdje u Zagrebu, što trenira i diže stvarno jednu kvalitetu treninga za naše ženske ekipe. Amina se kao najbolja bosansko-hercegovačka plivačica pripremala za olimpijske igre, evo to je sad odgođeno za sljedeću godinu i dalje je fokus tu, izvrsno trenira. U međuvremenu je dobila priliku, kako nije išla na olimpijske igre, nastupila je na izboru za Miss sporta Republike Hrvatske i pobjedila. Eto je tako da je od prošle godine gdje je isto također plivala i pobjedila u ovoj utrci, ako se dobro sjećam, postala i Miss sporta Hrvatske. A mi ćemo paziti i na stazu broj 2 gdje pliva mlada 18-godišnja Lorena Jerebić, inače hrvatska rekorderka u ovoj disciplini. Jerebić koja je prošle godine bila druga, Kajtas je bila treća, pobjedila je Lucija Svecena, Čehinja. Jutros u kvalifikacijama jedino je Amina Kajtas plivala ispod 1 minute u ovoj disciplini, odnosno 59.70. Vjerujem da će u popodnevnoj utrci njih dvoje ili troje otplivati na toj razini. Evo sad, kao što možemo i vidjeti, 3 plivačice su istaknule staze 4, 5 i 6. Pudar je okrenula kao prva, Pudar koja je imala drugo vrijeme kvalifikacija. Tako je, htio sam Lana Pudar je također plivačica iz Bosne i Hercegovine, od kuda je došla Amina, oboje su iz Mostara. Plivaju i bili su si konkurencija, pritom treba reći da je Lana Pudar značajno mlađa, ona je 2006. godišnje, znači imamo samo 14 godina i najveća je mlada zvijezda bosansko-hercegovačkog plivanja. I Pudar na kraju uzela pobjedu sa 57.86, veliki osmijeh, može biti zadovoljna, odličan Gordane rezultat za Pudar, Kajtas na kraju druga, a Milica Opačić, srpska plivačica u stazi broj 6, završila kao treća. Vidimo na njenom licu da je oduševljena utrkom, nije sad jedno vrijeme plivala, a kad su mladi plivači u razvoju, onda dolazi do velikog napretka i rezultata, što i ovdje vidimo. 57.86 je izvrstan rezultat, ja bih rekao rezultat na razini najboljih europskih plivačica u tom dobu sa 14 godina. To su ti sportski geni i Amina i Lana su kćeri poznatih nogometaša. Da, definitivno sportski geni. Još jedan gledamo te najzanimljivije trenutke ove utrke na 100 metara leptir i osmijeh na licu Lane Pudar, 57.86, članica Orke iz Mostara. Kajtas 59.27, plivala je brže nego u jutarnjim kvalifikacijama, ali eto nije bilo dovoljno da uzme ovdje pobjedu, a kao treća završila Milica Opačić. Nema gledatelja, jasno, ovo su sve natjecatelji koje ste malo prije mogli vidjeti na vašim ekranima, poštovani gledatelji, to su organizatori isplanirali tako da je, ajmo reći, svaki klub u posebnom sektoru, kako se jednostavno ne bi dolazilo nekakav bliži kontakt. Pazi se jednostavno na svaku sitnicu, jasno propisane su stroge epidemiološke mjere i organizatori se moraju toga pridržavati. Idemo dalje, sljedeća utrka nam je na 100 metara leđno za plivače. Kaper, Pavlić, Pavlač, Grabić, Dragoja, Šenica Pavletić, Rukavina, Kiša Sondi i Sičaja. To je postava za ovo finale. Staza broj 4, Toni Dragoja, 2004. godište, plivao najbrže vrijeme, 56.55.
lijepo je vidjeti i nekoliko mladih plivača u ovoj finalnoj utrci, prije svega u stazi broj 4. Toni Dragoja, 2004. godište, 16 godina, imao je u jutrošnjim kvalifikacijama najbolje vrijeme, 56-55. Nema nam Antona Lončara, najboljeg leđaša, ali ajmo sada vidjeti kako će izgledati ova utrka. Ovo je disciplina naravno koju će pod posebnim povećalom, ajmo to tako reći, pratiti Goran Kožulj, specijalist za ovu disciplinu. Svakako treba gledati ono što je plivanje evolviralo u zadnjih 10 godina, to je dio podvodnog dijela plivanja. Tu možemo reći da niko od trenutnih plivača u ovoj utrci nema, ajmo reći, idealno posloženo i tu ima sigurno prostora za napredak. Kao što vidimo, evo, u stazi broj 4 Toni Dragoja trenutno vodi s rezultatom 27.35, to je dobar prolaz, da ponovi rezultat od 56 sekundi, to je njemu bio i najbolji rezultat, ja čak mislim da je za sekundu i pol u jutrošnjim kvalifikacijama borio svoj osobni rekord. Biće lijepi uspjeh ako uspije bar malo to popraviti ili barem ostane na toj razini, s obzirom da je napravio već u kvalifikacijama veliki iskorak. Velika borba, ovdje će stotinke odlučivati, da vidimo samo koliko na kraju. Ipak Slovenac u stazi broj 5, Primož Šenica Pavletić uzeo pobjedu sa 56.04. Dragoja 56.22, dakle... To je još, opet je popravio za dodatne 4 desetinke svoj osobni rekord, tako da čestitamo na toj lijepoj utrci. Za nekog od 16 godina ove su lijepi rezultati. Ajde, ako mogu povući paralelu, ja sam nešto sporije plivao u njegovoj dobi, tako da sigurno je jedan lijepi talent i treba se dalje ulagati u njega i njegov daljnji razvoj. Karlo Grabić je završio kao treći sa 57.73 i ta trojka je imala i najbolje vrijeme i u kvalifikacijama, samo je nešto drugačiji ipak bio taj jutrošnji rasplet. Dragoja je tada bio prvi, Pavletić drugi, a Grabić treći. Ovdje samo su zamijenili mjesta Toni Dragoja i Slovenac Primož Šenica Pavletić. Pedeset metara leđno sada za plivačice, utrka koja nam je iduća na rasporedu. Stazi broj 1 plivač je nam Valnea Ramljak, staza broj 2 za Niku Špehar, staza 3 Janja Šegal, pa ponovno ćemo u bazenu vidjeti Slovenku Nežu Klančar koja će plivati u stazi broj 4 koja je imala i najbolje vrijeme kvalifikacija. Anja Juričić staza broj 5, staza broj 6 Klara Božičević, Tara Radić staza 7 i u stazi broj 8 kao posljednja iz tih jutarnjih kvalifikacija u ovo finale ušla Teja Jukić. 29.20 plivala je Slovenka Klančar u kvalifikacijama. 29.52 Anja Juričić. Njih dvije ovdje bi trebale se boriti za to prvo mjesto, a vidjet ćemo što može i u stazi broj 3 još jedna Slovenka Janja Šegal i u stazi broj 6 Klara Božičević. Neža Klančar pobjedila je prošle godine na 47. izdanju mitinga mladosti sa vremenom 29.22. Anja Juričić koja pliva u stazi broj 5 je bila druga, a Janja Šegal je bila treća. Ajmo sada vidjeti kako će izgledati ovo finale na 50 metara leđno. Klančar prva sa 28.55, Janja Šegal druga 29.03 i Anja Juričić je završila kao treća. Kao što smo i u onom uvodnom dijelu rekli, dakle, te tri plivačice bile su favoritkinje ovdje za pobjedu. Na kraju uzela to prvo mjesto Neža Klančar. (28.48) je njeno najbolje vrijeme. Eto ovdje plivala, ajmo reći, vrlo blizu toga, 28.55. A Anja Juričić
29-24 na trećem mjestu i 29-03 za drugoplasiranju Janju Šegal. Uvijek kad gledamo ovu utrke trebamo se sjetiti Sanje Jovanović koja je dominirala svjetskim plivanjem. Ona je i aktualna hrvatska rekorderka. Da je plivala, ostavila bi plivačice gotovo 5 metara u ovoj disciplini. Ona je sa hrvatskim državnim rekordom ujedno imala i svjetski rekord koji je bio tada stvarno jedan svemirski rezultat. U međuvremenu taj rekord je malo oboren, ne za puno, ali kvaliteta koju je Sanja pokazivala bila je stvarno svjetskog kalibra. Da, specijalistica za ovu disciplinu, pogotovo u kratkim bazenima, naša Sanja Jovanović. A ovo nam je startna lista za utrku na 200 metara leptir. Vidite u stazi broj 4, Britanac James Woodward. Koji je imao drugo vrijeme kvalifikacija, međutim Slovenac Jaka Pušnik je odustao od ove discipline. Lijepo je vidjeti, imamo jedan međunarodni skup plivača da međusobno se mogu pogurati i ostvariti što bolji rezultat. Tu treba istaknuti nekoliko hrvatskih plivača koji će braniti boje naše reprezentacije i na juniorskim natjecanjima kao što je Luka Kmetić u stazi broj 6. Luka Kmetić imao je peto vrijeme kvalifikacija, plivao je 2.05.91. Pušnik koji je odustao od ove utrke plivao je 2.03.44, a James Woodward 2.04.15. Sada najbolje ide u stazi broj 5 Jovan Lekić koji okreće kao prvi na 50 metara, Woodward drugi, Vukičević u stazi broj 7 je okrenuo kao treći. Robert Vukičević kojeg smo vidjeli u onoj utrci na 100 metara slobodno. Očekujemo, to će sad na 100 metara biti prolaz negdje od 58 sekundi, možda malo brže. 56.6, izvrstan prolaz. Dobar rad nogu u ovom podvodnom dijelu plivanja, što je izuzetno bitno. Kažemo, u tom stilu taj dio plivačke utrke može biti brži nego na površini. To treba maksimalno koristiti, naravno i teži jer se mora držati zraka, pritom maksimalno raditi nogama, što dovodi do povećanja laktatne kiseline. Ali evo, vidimo da je Britanac trenutno u najboljoj formi, drži izuzetan tempo. Kreće sa 1.26.54, znači prolaz od 30 sekundi zadnjih 50 metara. Znači očekujemo negdje utrku na 1.56 ili 1.57. Woodward je drugi, Lekić je u stazi broj 5 prvi i odlično ide Jovan Lekić. Pavel Janeček, prošlogodišnji je pobjednik sa 1.55.62. Ova utrka vidimo na kraju završno vrijeme. 1.57.58 za pobjednika Jovana Lekića, a Woodward na kraju drugi. Woodward koji je plivao 2.00.72, a kao treći je završio na kraju Luka Kmetić. Čestitamo Luki na lijepom rezultatu. Lekić je imao jednu lijepu utrku, s tim da se može primijetiti da je padao iz dionice u dionicu. Zadnjih 50 metara otplivao je za 31 sekundu. Vidjeli smo da je krenuo prije toga sa 30, a prije toga sa 29. Govori o tome da je vjerojatno još uvijek u jednom trenažnom procesu, nema dovoljno svježine za završiti kvalitetnu utrku, međutim evo dominantna pobjeda i sa jednim vrlo respektabilnim rezultatom od minute i 57 sekundi. Jednostavno je teško procijeniti u ovom razdoblju u kakvoj su formi plivači i plivačice. Ali veseli nas ono što vidimo na ovogodišnjem mitingu mladosti, a to je da se hrvatsko plivanje podiže, a iduće godine ne očekuje nas vrlo vjerojatno i te olimpijske igre koje su odgođene za godinu dana. Je, pa sve što je trebalo biti u 2000. preručeno u 2001. godinu, tako da u 2001. očekuje nas niz međunarodnih natjecanja, prije svega Europsko seniorsko prvenstvo koje će biti u 5. mjesecu, to će biti prilika za
prvi ozbiljni test svih europskih plivača, ujedno i prilika za isplivati norme onima koji to još nemaju. Nakon toga olimpijske igre, ako sve ide po planu, ono što čujem je da će se olimpijske igre održati, jednako kao i ovo natjecanje uz stroge epidemiološke mjere, maksimalnu disciplinu i na taj način mislimo da se natjecanje može održati. Ukoliko se ne održi, nema odgađanja. Znači, ako ne bude u ovoj godini, neće uopće biti, nego je sljedeće olimpijske 2024. u Parizu, kako je to i predviđeno po rasporedu. Da, vidjet ćemo kako će se na kraju završiti taj cijeli rasplet vezan za ovu pandemiju koronavirusa, ali i tih olimpijskih igara. Idemo na 200 metara mješovito za plivačice. Petrić, Zavrtnik, Košta, Španiček, Morić, Zaradić, Grgurić, Štark. To su finalistice u ovoj utrci. Pa ja bih rekao prije svega hrvatske plivačice, nema nekakve posebne međunarodne konkurencije. U stazi broj 4 plivačica iz EPK ima najbolji ulazni rezultat. Očekujemo da će na tom ritmu i biti jedna od favoritkinja. Da, Stela Španiček u stazi broj 4, kvalifikacijama plivala 2.24.01. Najbolje prijavljeni rezultat, vrijeme 2.20.2.90. Pričali smo malo o planovima za ovu godinu. Možemo reći da u planu i rada reprezentacije Hrvatskog plivačkog saveza za sezonu 2020-2021. Upravo ta specifičnost ove godine refokusirala je reprezentaciju da se posveti mlađim dobnim kategorijama, da pokuša proširiti bazu juniorskih reprezentativaca, tako da su na prve pripreme pozvani oni sa užeg, ali i sa šireg popisa potencijalnih reprezentativaca. Želi se uključiti što veći broj mladih potencijalnih plivača, pa čak i onih koji možda u ovom trenutku nisu u prvom planu što se tiče reprezentacije, ali specifično je vrijeme, treba dati svima priliku i tako tijekom 2000. godine nije bilo nekakvih ozbiljnih natjecanja, a u ovom periodu može se svašta dogoditi, pogotovo kod mladih koji ulaze u pubertet i imaju intenzivan rast i razvoj, neko može iskočiti, u toj situaciji treba dati svima priliku, tako da je i HPS u tom kontekstu napravio iskorak i posvetio se i proširio priliku reprezentativaca i osigurao fokus na određene pripreme. Ono što također veseli je vidjeti ponovo povratak nekih starih plivača u Hrvatski plivački savez. Naime, HPS je osnovao stručnu programsku komisiju, među kojima je Duje Draganja. Evo, dugo ga nije bilo u hrvatskom plivanju, on je prevažan i preuspješan plivač da ga ne bi na neki način ponovo tražili da se uključe, tako da evo pozdravljam njegov povratak u reprezentaciju. Među članovima to stručnog programske komisije su još i Goran Kežman, njegov bivši trener u plivačkom klubu Dubrava, Vlado Petković, isto tako dugogodišnji plivački trener, i Mihael Močković, on je trener u plivačkom klubu Osijek Žito, i Dominik Galić, također bivši hrvatski reprezentativac. Tako eto, mogu pozdraviti HPS što je okupio respektabilnu listu imena i upravo u fokusu stavio taj stručnu programsku komisiju koja bi trebala dati prijedloge za poboljšanje rada u ovim najvažnijim reprezentativnim dijelu naše reprezentacije. Da, ulazak Duje Draganja i dolazak u Hrvatski plivački savez, naravno veliki je dobitak ne samo za hrvatsko plivanje, nego pogotovo i za ove mlade plivača. Utrka na 200 metara mješovito je završila pobjedom Stele Španiček sa 2.21.28, utrka u kojoj je ona vodila od samog početka do kraja. Nešto malo manje od 3 sekunde sporije vrijeme imala je Marijeta Košta na drugom mjestu, a kao treća, ispričavam se, na drugom mjestu Ana Marija Zavrtnik, a na kraju je kao treća završila Marta Morić iz Riječkog Primorja. Evo nam i tih rezultata. Ovo je najbolje vrijeme za Stelu Španiček, 2.22.90, rekao sam, bilo je njen osobni najbolji rezultat, a evo ovdje isplivala još to brže. Evo, posebno nas veseli ova utrka, upravo zato što u stazi broj 5, kao što vidimo na ovoj listi, je Franko Grgić, naš najbolji mladi plivač koji ima normu za olimpijske igre, koji dosta mučio se sa ozljedama,
veseli nas njegov povratak u bazene i ima dovoljno vremena da dođe i prešiša onu svoju formu koju je pokazivao u prethodnim godinama. Ali imat će sjajnu konkurenciju, prosto što upadam. Znači tu će biti borba između staze broj 4 i staze broj 5. Stefan Šorak, reprezentativac Srbije, iskusni plivač, već je nastupao na europskim i međunarodnim natjecanjima, 92. godište, znači pomalo u kategoriji veterana, ima čak i bolji rezultat generalno od Franka Grgića, ali je sjajno da ima Franko Grgić da ima ovako jednog konkurenta i nadamo se dobroj utrci. Da, nema njegovog klupskog kolege i hrvatskog rekordera u ovoj disciplini, također fantastičnog plivača Marina Mogića koji ima problema s ozljedom. Mogić je slavio prošle godine ovdje na mladosti sa vremenom 3.48.64 što je i bio mlađi seniorski rekord Hrvatske. Vidjet ćemo u kakvoj formi nam je Franko Grgić. Nije ovo njegova naravno najjača disciplina. 800 i 1500 to su discipline u kojima je Franko Grgić svjetski juniorski prvak i rekorder. Pa je, u ovoj utrci Stefan Šorak iz Srbije bi trebao biti glavni favorit, ima i bolji osobni rekord. Isto tako, osim ove discipline, on sjajno pliva i mješovito, stil 200 mješovito je jedna od njegovih glavnih disciplina na kojima također nastupa na međunarodnim natjecanjima. Kao što vidimo i sjajan prolaz, 52.99 i to je prolaz za kvalitetan rezultat. Nadam se da Franko može donekle pratiti ovaj tempo. Kao što se spomenuo, on je dugoprugaš i malo mu duže treba, nema takvu početnu brzinu, ali vjerujem da u drugom dijelu utrke može zadržati ovaj ritam. Odlično ide u stazi broj 4, Srbin Šorak 1.21.21 okret je na 150 metara, Grgić okrenuo kao drugi 1.23.88, Grgić prošle godine također plivao ovu disciplinu, završio je na kraju kao 9. Tada je još imao vuko ozljedu, to je bilo jedno od prvih natjecanja nakon rehabilitacije i povratka u treninge, tako da se od njega nije ništa očekivalo osim da nastupi. Hvatale se, morao je početi hvatiti utrke kako bi se spremio za velika natjecanja koja su slijedila u 2000. Ali evo, na sreću taj 2000. za njega je prošla bez ovih ključnih natjecanja i sad sa saniranom ozljedom vjerujem da može nadoknaditi propušteno vrijeme koje je izgubio zbog ozljede. Federico Volbertaldo je plivao 2006. 3.45.33, što je rekord ovog mitinga. Ovo bi vrijeme moglo biti oko toga, vidjet ćemo može li izdržati u ovom ritmu Srbin Šorak. 2.18.01 je okret na 250 metara, gotovo 5 sekundi brže od vremena koje je isplivao prošle godine Marin Mogić koji je krenuo 2.23.07, a isplivao 3.48. Dakle, ukoliko ovim ritmom nastavi Šorak, to bi moglo biti i novi rekord mladosti. Evo, trebao bi ovu zadnju utrku, zadnjih 100 metara otplivati za 59 sekundi, što on to može, jer cijelo vrijeme drži jedan izuzetno visoki tempo. Pitanje je samo da li je možda preforsirao prema njegovom tijelu i načinu plivanja i udarcima koji rade ispod vode. Čini mi se da mu je ostalo dovoljno energija, pritom evo vidimo da je u dominantnoj poziciji, nema niko ni blizu. Ulazimo u zadnjih 50 metara i vjerujem da će taj rekord od 3.45.33 pasti, znači njemu treba 30 sekundi zadnjih 50 metara, vjerujem da će otplivati za 27. Vidimo čak i da je ubrzo, to vidimo po pjeni koja se stvara radom njegovih nogu. Dobar, izvrstan okret, ja bih rekao, i veseli nas, čini nam se da će ovo biti novi rekord mitinga. Da, i da vidimo sada to završno vrijeme, 3.03.07, da, novi rekord mitinga za Stefana Šoraka, a velika borba tamo za drugo i treće mjesto. Na kraju Grgić bio brži od Borisa Lačanskog. Čestitamo i Franku, ovo je isto izvrstan rezultat, 3.50 iz punog treninga je dobar rezultat. Kažem, ovo nije njegov glavna disciplina, ali sigurno treba raditi i na to. I dobar prolaz na 400 metara osigurava jedan komotnu poziciju na utrkama od 800 i 1500.
pljesak sada za Stefana Šoraka, novog vlasnika rekorda mitinga Mladost. 3.40, 3.07, 3.50, 36 je plivao Grgić, nešto manje od 7 sekundi sporio od pobjednika, a kao treći je završio još jedan srpski plivač, Boris Lačanski. Filip Cigi četvrti, Jaka Pušnik peti, Tamaš Farkaš šesti, Michele Brassar sedmi i Grgo Mujan kao posljednji osmi sa 4 minute, 3 sekunde, 35 stotinki. Evo još jednom te potvrde tih rezultata. Čestitamo Franku, ovo je dobar rezultat, vrlo blizu i njegovom osobnom rekordu. U svakom slučaju lijepi napredak, želimo mu brzi i potpuni oporavak i dobre treninge, pred njim je velika sezona. Još uvijek smo u 2020. i mislimo da ima dovoljno vremena da dosegne onu razinu kvalitete koju on svojim talentom i posjeduje. Nadamo se samo da će ga te ozljede zaobići, ako bi se mogao što bolje još razvijati na olimpijskim igrama u Tokiju, pa možda donijeti Hrvatskoj medalju na koju već dugo čekamo. Pa sigurno, on je takav talent, on je naime svjetski juniorski rekorder u disciplini 1500 metara slobodno. S tim rezultatom bi osvojio medalju na svim prethodnim olimpijskim igrama. Naravno ne očekujemo da će konkurencija stajati i čekati, vjerujem da će svi ići prema naprijed, ali tim rezultatom je stvarno iskočio u prvi plan. Ono što mogu reći, plivanje je stvarno jedan od zdravijih sportova i te ozljede koje oni vuku rezultat su zapravo izuzetno napornih treninga, najčešće je tu problem s ramenima, ali uz korekciju tehnike mislim da se to može savladati. Najbrža disciplina za plivačice 50 metara slobodno i tu imamo veliku favoritkinju koja nam pliva u stazi broj 4. Ponovno je u bazenu Neža Klančar, prošlogodišnja pobjednica. Najbolje vrijeme kvalifikacija, jedina se spustila ispod 26 sekundi i to za dosta, 25.18 je plivala. I ide prema tom prvom mjestu Slovenka, da vidimo samo koje će biti vrijeme. 24.84 za Klančar. To je izuzetno dobar rezultat, čestitamo na tome. Inače, rekord mitinga je vrlo blizu, 24.39, jedna nizozemska plivačica, još od 2005. godine, ali izvrstan nastup i čestitamo na dobrim rezultatima. Marlene Velhuis, nizozemka koja je vlasnica rekorda mitinga. Sjećamo se tih, ajmo reći, zlatnih godina mitinga Mladosti kada su oni najbolji evropski i svjetski plivači rado dolazili u Zagreb. Svakako, ovo je miting sa dugom i lijepom tradicijom, uvjeti su sjajni najčešće, to osigurava ne samo da privučemo zapravo najbolje hrvatske plivače, nego da dođu i mnogi drugi jer znaju da uz dobru konkurenciju ovako sjajne uvjete mogu napraviti iskorake, isplivati norme i često ovaj termin u 11. mjesecu se pokazao kao jako dobrim jer to su ujedno i zadnje prilike za isplivavanje normi za, na primjer, europska prvenstva u kratkim bazenima ili svjetska prvenstva u kratkim bazenima. Tako da smo imali puno velikih kvalitetnih sportaša plivača koji su postavili sjajne rezultate, neki od rekorda mitinga su svjetski standardi. Sada dolazimo do discipline gdje ćemo vidjeti jedno kožulja u bazenu, a to je sin Gordana, Toma Kožulj, koji će plivati u stazi broj 6, 200 metara prsto. Eto, jedan lijepi rezultat je napravio poznata mala njuškica meni, pa evo, bit ću subjektivan pa ću navijati za njega. Ali eto, uz male probleme sa sinusima koje je imao, sretni smo što je dobio priliku nastupiti. On je to maksimalno iskoristio. Ulazak u ovo finale sa 14 godina je stvarno izuzetan rezultat. Nek uživa u ovoj lijepoj utrci. Vidimo da se bori protiv pravih macana, što bi se reklo, i nemamo velikih očekivanja. Vidimo da je i uzbuđen malo, ali to je sasvim normalno. Samo 14 godina, četvrto vrijeme je imao u kvalifikacijama 2.25.53. Dosta blizu je bio i tom trećem mjestu gdje je bio Andrej Tošanović, a Adnan Beji iz Vojvodine je bio najbrži za 2.18.17, a pratit ćemo duel na relaciji Beji-Obrovac. Tu bi se trebalo rješavati pitanje pobjednika u ovoj disciplini, a ostatak društva će se boriti za, ajmo reći to, treće mjesto. Veselimo se i Nikoli na ovoj disciplini. Nikola je poznat kao eksplozivac, kao šprinter, a svakako u ovom dijelu, pripremnom dijelu sezone treba plivati ove discipline.
i veseli nas da je ušao u finale i jedan je od favorita. Hrvatski rekord je u vlasništvu Luke Škugora, još tamo iz 2009. godine. To je još uvijek bila ona godina sa onim posebnim modelima i to je malo utjecalo i na te rezultate i postoji niz hrvatskih rekorda iz tog perioda koji još nisu oboreni, malo i zahvaljujući i tim kostimima, ali sa vremenom i oni će oboriti jer su i mnogi svjetski rekordi u međuvremenu oboreni. Kao što smo najavili, staze broj 4 i 5 su glavni favoriti, ipak ovdje Adnan Bey iz Srbije, iz Vojvodine je ovdje i glavni favorit. Znamo Nikola je tu u punom treningu i fokus je njemu na 50 metara prsno, ali lijepo ga je za vidjeti. Važno je u sezoni raditi ove malo duže, malo teže discipline. Bej se sada u vodstvu, odmah uz njega u stazi broj 5 sa ovom tamno-plavom kapicom je Nikola Obrovac, okret na prvih 100 metara, 1.0, 1.73. Obrovac drugi, Lukić treći, Kuman četvrti, Tošanović, Mijatov, Kožulj, Perišić. To je bio okret na 100 metara. Prošle godine Antonio Omičević bio pobjednik u ovoj disciplini, 2.16.97 plivao. Biće ovo isto tako jedan lijepi rezultat na razini od 2.15, 2.16. Malo pratim i ekipu koja se bori tamo za 3. i 4. mjesto. Krenuli su nešto brže nego u jutarnjim kvalifikacijama i ulazimo u zadnjih 50 metara. 2.18.17 jutro se plivao u Beji. Ovo će biti sigurno bolji rezultat, vrlo dominantno pliva, kvalitetna tehnika. Očekujemo sigurno negdje oko 2.10, 2.11. Ima vrijeme B ispod 2.10, da vidimo ovo, 2.10.45, 2.09.62, njegovo je najbolje vrijeme. Ovdje blizu toga isplivao srpski plivač, Obrovac drugi sa 2.16.22, Kuman treći, Luki četvrti, Kožulj, evo na kraju Toma završio kao peti, dobar rezultat. Izvjesan rezultat, evo poprave svoje rezultate, 2.24.03, mislim da može biti jako zadovoljan, vidimo i to napredak. Bila je izuzetno zahtjevna sezona kako njemu i tako i svim sportašima, gotovo od onog lockdowna, 3., 4., 5. mjesec nije bilo treninga. Pokušali smo improvizirati suhim treninzima, naravno treba napraviti maksimum u danoj situaciji kako svima i drugim djelatnostima i poslovima, tako i sportašima. Danas nije jedino što je konstantno da to je promjena i tome se treba prilagoditi, izvlačiti maksimalno iz danih situacija, igrati s kartama koje su nam podijeljene i nadati se najboljim. Ono što moram pitati, kako to da je prsna tehnika, a nije leđem? Na mamu nekako. Ali lijepo, evo, on voli ono što možemo pratiti i gledati što nam djeca vole, u čemu su talentirani, dati im tome maksimalnu podršku. U ovom kontekstu on se pronašao u tome i sretni smo da uspješno uz školu ima i lijepe sportske rezultate, treba težiti izvrsnosti pa u kontekstu i škole i sporta paralelno gurati naprijed. A pripremljaju se ovdje plivači za sljedeću finalnu utrku na 100 metara mješovito. Tu će nam biti Filip Zelić, nismo ga vidjeli do sada u bazenu, a tu nam je ponovno i Toni Slavica. Jedna dobra utrka je definitivno pred nama. I Nikola Miljenić, njega također treba istaknuti, te Slovenca Lovra Kneza koji je imao drugo vrijeme kvalifikacija. Nikola Miljenić je tu sad stazi broj 2. Jutro se je imao, znači danas ima 2 discipline, ovo mu je druga. On je sigurno izuzetno talentiran, inače sin bivšeg ministra pravosuđa Orsata Miljanića, sada savjetnika predsjednika Republike Hrvatske. Senior ili 4. godina na fakultetu sveučilišta University of Southern California iz Los Angelesa, u izvrsnoj formi, generalno pliva i zadnjih nekoliko godina napravio kvalitetan iskorak u rezultatima. Nadamo se nastavku njegovog trenda i isplivavanja normu za olimpijske igre. Filip Zelić jedini se spustio u kvalifikacijama ispod 57 sekundi, a 3 plivača plivala su ispod 58, Knez, Županović, Šurković.
jako dobro ide u stazi broj 5 i Lovro Knez. Da vidimo sada okret. Evo ga, Miljanić je tu prvi okrenuo, ali evo nema dorađeni okret, vidi se da ne pliva ovu disciplinu često, on je prije svega šprinter, pliva 50 i 100 slobodno, 50 i 100 leptir. Tako da ovaj okret iz leđnog i prsnog koji je tehnički najzahtjevniji okret u ovoj disciplini nije izveo idealno i u tom kontekstu je malo izgubio i sad okreće tek kao četvrti. Tu Filip Zelić vodi u ovom trenutku, evo vidimo ima i najviše snage, on je zapravo poznati po nešto dužim disciplinama i ne bi trebao gubiti snagu, nego da pače, evo ga, nadoknađuje zaostatak i Zelić na Nikola kraju, Miljanić drugi, ipak da. prvo. Iskoristio je svoju zapravo najveću kvalitetu, a to je stil slobodno u kraulu i u zadnjih 25 metara nadomjestio gotovo polu dužinu tijela. Nikola Miljanić 55-65, njegovo vrijeme za prvo mjesto. Zelić drugi 55-81, a treći je bio Slovenac Knez sa 55-98. Za samo stotinku je bez postolja ostao Luka Županović koji je bio četvrti sa 55-99. Ono što smo i u onom uvodnom dijelu i rekli da nas očekuje zanimljiva i izjednačena utrka, to smo i dobili. Je, treba istaknuti, evo Duj smo spominjali u kontekstu njegovog novog angažmana u Hrvatskom plivačkom savezu, on je inače i rekorder u ovoj disciplini, možda ljudi ne znaju, ali on je bio izvrstan u svim stilovima, izvrsno je plivo i delfin i kraul, naravno bio je u finalima olimpijskih igara, ali leđno i prsno je izvrsno plivo i bio je konkurentan u ovoj disciplini na svjetskoj razini. Rezultat od 51-20, što je hrvatski rekord, i rezultat kojim se osvajaju medalje na svjetskim prvenstvima. 200 metara leđno za plivačice, utrka koja nam kreće za nekoliko trenutaka. Miličić, Lukšić, Šegel, Pudar, Kardum, Fortuna, Krajnik, Juričić. To je postava za ovo finale. Lana Pudar je tu glavni favorit. Vidjeli smo je danas u disciplini 100 metara leptir kad je plivala sjajnih 57 sekundi. Ona je 2006. godište, 14 godina, izuzetnoj formi. Govorim za ove mlađe dobne kategorije, kad su u intenzivnom rastu i razvoju, ovaj period bez treniranja se manje odrazuje na njihove rezultate. Naime, oni na temelju svog biološkog razvoja uspijevaju zadržati neki momentum i napredak i vidi se zapravo na njima da im je to pomalo pomoglo da rasterete tijelo i naprave jedan dodatni rast i razvoj. Lana je tu glavni favorit, iako spada i zapravo je jedna od najmlađih u ovom finalu. Veselimo se ovoj utrci, evo meni najdraža utrka, volim je analizirati, volim pratiti kako plivaju mladi plivači, da se već po tehnici i u odnosu kako se pliva ta utrka vidi koliko i kako neko trenira i koliko kvalitetno se priprema za utrku. Nema nam naše najbolje leđašice Mateje Samardžić. Mateja je završila fakultet u Americi, oprostila se od plivanja, ostala je živjeti i raditi tamo. Napravila je lijepi rezultat na prošlim olimpijskim igrama u Rio de Janeiro, kvalificirala se u polufinale, oborila je državne rekorde u disciplinama leđnim stilom i mješovitom. Završila je fakultet i sa 23 godine oprostila se od plivanja, što je potpuno razumljivo u kontekstu od plivanja. Se ne može profesionalno živjeti dugo, prije ili kasnije čovjek mora imati interesa i znanja zarađivati život u nekim drugim sferama. Ona je odlučila, po mom mišljenju, možda i prerano, jer je imala, relativno je mlada, imala je potencijala za daljnji razvoj, ali osjetila je da je napravila kvalitetan rezultat na olimpijskim igrama kao nekakav kruna svoje karijere, pritom je kroz sportsku stipendiju završila i fakultet i evo posvetila se drugim aktivnostima. Vratimo se mi akciji u bazenu. Staza broj 3 za sada u vodstvu gdje nam je Slovenka Janja Šegel koja je okrenula kao prva na 100 metara, Kardum druga, Pudar treća. Sve je to tu negdje, još smo naravno daleko od konačnog raspleta, ali nekako se kristalizira situacija što se tiče borbe za prvo mjesto. Ove tri plivačice odlučivat će u završnici o broju 1. Ono što kronično našim plivačima i plivačicama fali, a to vidimo i u ovoj utrci, to je taj dio možda i najzahtjevnijeg dijela utrke, a to je ronjenje pod vodom. On je tjelesno najzahtjevniji. Držati dah uz maksimalno opterećenje nogu stvarno je izuzetno bolno i naporno, međutim neophodno je ukoliko se želi maksimizirati
brzina koja se može postići, a postiže se veća brzina u tom dijelu utrke nego plivajući na površini. Vidimo da cure ovdje odrađuju 2 do 3 udarca, što je premalo, nije na razini najboljih plivačica, tu treba roniti barem 10-15 metara nakon starta i okreta, ali vjerujemo da se trude na treninzima, da su njihovi treneri toga svjesni. 2.15.68 vrijeme je pobjednice Slovenke Janje Šegl, na kraju kao druga Alana Pudar završila, a kao treća Marija Kardu. Sada nam je došla ovdje i promjena rezultata, 2.14.44 je ipak vrijeme bilo nekakvih problema sa vremenom pobjednice Janje Šegl, ali eto sada je to ispravljeno i 2.14.44 je najbrže vrijeme na 200 metara leđno. Janju smo ranije vidjeli, rekli smo plivala je 200 metara slobodno, ona je reprezentativka Slovenije i nastupila, imala je tu zadovoljstvo i čast nastupiti na olimpijskim igrama za slovensku reprezentaciju. Nakon utrke na 200 metara leđne za plivačice, ponovno su u akciji plivači. Ide nam još jedna sprinterska disciplina, 50 metara leptir. I u ovoj, evo da kažem, disciplini duo draganja je državni rekorder. Taj rekord dijeli sa Aleksajem Puninskim. Aleksej je sad djelatnik upravo ustanove u kojem danas održava ovo natjecanje. On je djelatnik ustanove upravljanja sportskim objektima Zagrebačkog holdinga i brine se među ostalom za brojne sportske objekte u gradu Zagrebu, pa eto da se i njega onda prisjetimo jer smo u njegovom domu. Masten, Čaleta, Lekić, Matić, Urbanek, Silađi, Kišasondi i Sivec, to je osmorka koja će se boriti ovdje na 50 metara leptir. Matić i Urbanek imali najbrže vremena na kvalifikacijama, 2 srpska plivača. Tu nam je još jednom u bazenu i Čaba Silađi kojeg smo vidjeli utrci na 50 metara prsnom gdje je i pobjedio. Kažem, on je jedan veteran, 30-godišnji svjetska plivačka klasa. Neko kad je neko eksplozivan kao što je on, onda može plivati. A inače, leptir i prsno i leptir su slične tehnike i na neki način iste karakteristike se njeguju, tako da vjerujem da će u ovoj disciplini biti jedan od čimbenika za pobjedu. Odlično je krenuo u stazi broj 4 Đurđe Matić. Prsno i delfin su takozvane horizontalne tehnike gdje se zapravo klacka oko horizontalne osi, tako da su vrlo srodne. Evo i dobar rezultat, 23.52, prvo mjesto Đurđe Matić, pobjeda. Da, 23.52 za Đurđe Matića, drugi je završio Dejan Urbanek sa 24.28, a treći Čaba Silađi 24.83. Znači, rekord mitinga je u vlasništvu Marija Todorovića. 2009. je isplivao Todorović taj rezultat s tim brzim odjelima. Da se i njega onda posjetimo, Mario je trenutno trener u plivačkom klubu Korčula, izvrsno radi s mladom generacijom. On je naime Korčulanac koji je eto došao kako bi razvio svoju sportsku karijeru do Zagreba, tu završio srednju školu i nastavio dalje sa svojim sportskim profesionalnim razvojem. Nakon toga se vratio na Korčulu i tamo je trener i prenosi svoje znanje i iskustvo mladim plivačima na našem jednom od najvećih otoka. Todorović je plivao prošle godine na mitingu i uzeo pobjedu. Tako je. On još uvijek aktivno sudjeluje, osim što je trener, doprinosi klubu i kroz nastupe i kroz štafetne, ali najvažnije od svega je da to svoje znanje, on je naime i dugogodišnji hrvatski reprezentativac, prenosi i da imamo ljude koji žive i rade na otoku i osiguravaju zapravo sjajne uvjete našim mladim generacijama. Plivački klub Korčula je klub sa dugogodišnjom uspješnom poviješću vodenih sportova, vaterpola i plivanja i veseli nas zapravo što su postali važan čimbenik i u modernom plivanju. 800 metara slobodno za plivačice, utrka je koju ćemo sada ispratiti, utrka u kojoj
je Slovenka Daša Tušek najveća favoritkinja, ali tu je i naša Mateja Sumaj-Storčić koja pliva u stazi broj 5. Evo, to je ujedno i zadnja disciplina današnjeg programa i izuzetno važna disciplina za Mateju Sumaj-Storčić koja je u stazi broj 5. Vjerujem da će je i ova konkurencija ponijeti do pliva što bolje, jer Daša Tušek iz Slovenije je kvalitetna plivačica i mislim da će upravo između njih dvije biti borba za najviše odličja. Daša Tušek prošle godine je bila treća u ovoj disciplini, Mateja Sumaj-Storčić je bila druga, a pobjedu je odnijela Čehinja Barbora Semanova. Mateja je ujedno i rekorderka Hrvatske u ovoj disciplini s rezultatom 8 minuta, 32 sekunde i 46 stotinki. 8.32.46 prošle godine je plivala Sumaj-Storčić koju sam rekao završila kao druga. Daleko najbrža bila je ta Čehinja koja je plivala 8.27.52 i tih 8.32.46 je ujedno bio i rekord Hrvatske, naravno u kratkom bazenu. Pa evo Mateju da istaknemo, ona je seniorska reprezentativka, trenutno ajmo reći da spada u B seniorsku reprezentaciju. U A seniorskoj reprezentaciji imamo trenutno 4 plivača, to je Bruno Blašković, Nikola Obrovac kojeg smo danas gledali na utrkama 50 i 200 metara prsno, Franko Grgić koji smo gledali na 400 slobodno, te Marin Mogić koji se oporavlja od ozljede. To su naša 4 najbolja plivača i reprezentativci A kategorije. U B seniorskoj kategoriji reprezentativaca među ostalim osim Mateje Sumaj-Storčić je i Nikola Miljenić kojeg smo danas također gledali u 2 discipline. Ognjen Marić koji trenutno trenira u Americi gore na fakultetu, Kristofer Rogić, Marin Ercegović, Ana Erceg, Ema Rajić i Klara Bošnjak. To su plivači koji imaju šanse još ove godine pokušati isplivati norme i za europska prvenstva i za olimpijske igre. Želimo im puno sreće i nadam se da je ovo natjecanje dalo im jedan kvalitetan moment za graditi ostatak ove nove sezone. Nadamo se da će se i zdravstvene prilike promijeniti uz dolazak cjepiva i da ćemo na neki način biti slobodniji i manje ograničeni, ali kao što sam rekao, kako svima tako i plivačima moramo se prilagoditi, držati svih propisanih mjera, inače neće biti ni ovakvih prilika. Da, tako je. Tušek, Sumaj-Storčić, Bošnjak, izjednačena trojka tamo u toj borbi za prvo mjesto. Daleko je taj trojac otišao naprijed. Klara Bošnjak koja je prošle godine bila 5. u ovoj disciplini. Samo 16 godina. Tako je, Klaru treba stvarno istaknuti. Ona je 2004. godište, 16 godina i sigurno predstavlja potencijal na koji hrvatska reprezentacija treba računati. Mateja Sumaj-Storčić kao rekorderka Hrvatske je tu lider i svakako neko ko gura ove dugoprugaške dionice u hrvatskom ženskom plivanju. Ona ima 21 godinu i u najboljim je godinama i nadam se da će to iskoristiti u ovoj nadolazećoj 2021. Ide okret na 350 metara i dalje potpuno izjednačene. Čeka se sada naravno koja će prva potegnuti, koja će prva promijeniti ritam, ubrzati. Naravno, ovo su discipline u kojima ima dosta ovih, ajmo reći, taktičkih nadmudrivanja. I veseli nas ova dobra konkurencija. Bilo bi sjajno i kad bi Mateja i Klara i malo češće zajedno trenirale, plivaju slične discipline. Tu su negdje, obadvije su članice TB reprezentacije koja ima priliku da nastupima na dolazećim europskim prvenstvima izbore i odlazak i na olimpijske igre. Izuzetno je važno za svaku malu zemlju zapravo stvarati koncentraciju kvalitete na jednom mjestu. Plivački treninzi su vrlo i fizički i psihološki zahtjevni, a potrebno je zato što se radi o jednom globalnom, vrlo konkurentnom sportu, svaki trening biti na rubu, ajmo to tako nazvati, povraćanja, padanja u nesvijest, kako god. S obzirom na to da je prilično samotnjački sport, svako društvo dobro dođe, pogotovo kad ti neko može u ovakvim jednim napornim disciplinama kao što je 800 metara gdje se zapravo zahtjeva izuzetno velika kilometraža biti sparring partner. U tom kontekstu bilo bi sjajno, već duže vrijeme postoji ideja o stvaranju jednog plivačkog centra
koji bi omogućio zajedničke treninge ponajboljih hrvatskih plivača na jednom mjestu, stvoriti tu jednu koncentraciju kvalitete i kroz konkurentnost i konkurenciju na samim treninzima dizati kvalitetu treninga, samim time onda će i rezultati doći. Mislim da će to biti i fokus ove stručne komisije koja se okupila, vjerujem, njihove kapacitete i sposobnosti da iznijede prijedloge koji će ove mlade talentirane plivače zapravo usmjeriti i organizirati na način da se međusobno potiču. Evo, i Klara i Matea su tu iz Zagreba, međutim treniraju u suprotnim klubovima i na drugačijim bazenima. A evo vidimo kako su blizu jedna drugoj po kvaliteti i sigurno i jedna i druga daju sve od sebe na treninzima, ali to je jedan zajednički trening, zajednički doprinos i rad dvaju trenera može vjerojatno dati jedne kvalitetnije sinergijske rezultate. A to je ona situacija koju imamo, na primjer, u Splitu gdje su Marin Mogić i Franko Grgić koji zajedno treniraju, koji su pod palicom istog trenera i vidimo u biti što je to već sad donijelo. Apsolutno, evo. Pa evo, često spominjamo i Duju. Duja ima priliku kao i ja trenirati na američkom sveučilištu koje je poznato globalno i po svom plivačkom programu i u tom kontekstu privlači i najbolje talente iz svijeta. I znalo se dogoditi na našim treninzima stvarno da imamo plivače iz različitih država i svi stvarno krem de la krem. I od 30-ak plivača koji uvijek treniraju skupa, to su dečki između 18 i 23 godine, svaki dan je nekih 10 ili 15 raspoloženo za utrkivanje. I to je izuzetno važno jer paralelno studirati i trenirati je izuzetno naporno i zahtjevno i dođe dana, petak, kraj tjedna, drugi trening završio, stvarno si dao sve od sebe, umoran si i misliš evo gotov je i ovaj trening i onda trener kaže ajmo na startni blok 200 kraul ili 200 mišovito sa startnom svom snagom. Pa si misliš pa ne mogu ja to, stvarno evo i kraj tjedna je, pa se jedan tamo javi, pa se javi drugi, njih 5 se javi, pa kažem ja, pa neću ja valjda sad. Javiš se i kreneš, odradite tu utrku, fantastično. A mislio si ne može. I stvarno objektivno da ti je neko izmjerio i nekakav umor i laktate, rekao bi stvarno jesi umoran. Međutim, ljudsko tijelo ima tu sposobnost da samo obrane, da se uvijek štedi jedno 5 do 10% da ne padne u nesvijest. A zapravo ovi profesionalni sportski napori zahtijevaju da si uvijek na nekom rubu. I da iskoristiš i tih 5% zadnjih atoma snage i daš taj dio koji je potreban da stvarno budeš među elitom. I to se može kad se stvori ta jedna psihoza konkurencije, zdrave konkurencije na treninzima, a da bi to moglo iz dana u dan moraš imati kvalitetnu konkurenciju. Kad sam sebe guraš, a to se meni znalo događati, evo i kad bi koji put se vratio u Hrvatsku, jedan dio godine sam trenirao, izgoriš. Forsaš se jedan dan, pa se forsiraš i nabrundavaš i napaljuješ drugi dan i treći, već ti 5. dan fali tog jednog žara, pa te onda trener nabrijava, da tako kažem, ali i tu se onda stvara tenzija i tu zapravo treba puno zrelosti da se to onda amortizira, da trener koji te pomalo i provocira radi to da bi iz tebe izvukao maksimum, a neki put to zna biti too much. I kad zapravo budeš sam ili ovisiš samo o treneru da stvara tu jednu psihozu konkurencije, to onda zna biti kratkog vijeka. Imati jednu dobru, zdravu konkurenciju kvalitetnih plivača svaki dan na treningu je jako bitno i zbog toga Hrvatska treba na neki način težiti nekakvim zajedničkim pripremama i treninzima. Da, evo čuli smo razmišljanja Gordana Kožulja, a mi smo i stigli do kraja ove utrke. 8.34 na kraju, Slovenka Tušek bila brža od Sumaj Storčić za nešto malo manje od pola sekunde, a Klara Bošnjak će se morati zadovoljiti sa 3. mjestom. Moramo pohvaliti, ovo je izvrstan rezultat. 8.34 je stvarno sjajan rezultat. Matea Sumrčić 8.35. Ako uzmemo u obzir da je njen osobni rekord i rekord Hrvatske 8.32, znači svega 3 sekunde u ovoj jednoj dugačkoj disciplini, govori puno o tome da se radi o kvalitetnom rezultatu usred sezone i dobra najava ostatka godine. Tako je, ovo je prvi dan je bila odlična najava, da i pozivnice da budete, poštovani gledatelji, sutra s nama kada ćemo pratiti drugi plivački dan 48. izdanja mitinga mladosti. Malo po malo, Gordon, evo stigli smo do kraja. Poštovani gledatelji, nadam se da ste uživali u ovom zanimljivom prvom plivačkom danu. Još jednom podsjetnik, sutra smo ponovno skupa od 17 sati također na našem drugom programu. Ostanite uz naš program, slijedi nova rukometna usklađenja. Hrvatska igra protiv Mađarske EHF Eurocup. Evo, cijenjeni gledatelji, toliko od mene. Lijepi pozdrav svima. Doviđenja.
Tebe sad odjava. Čekaj, zove me. Molim. Ne javlja mi se, idemo staviti, evo. Evo. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo i do kraja ovog prvog natjecateljskog dana na 48. izdanju plivačkog mitinga Mladost. Ostanite uz naš program do nekog novog druženja. Doviđenja. Ajde. Evo, poštovani gledatelji, malo po malo stigli smo i do kraja ovog prvog natjecateljskog finalnog dana na 48. izdanju plivačkog mitinga Mladost. Nadam se da ste uživali. Evo, poštovani gledatelji, malo po malo stigli smo i do kraja ovog prvog finalnog dana na 48. izdanju plivačkog mitinga Mladost. Nadam se da ste uživali, ostanite uz naš program do nekog novog druženja. Doviđenja.